Lijep pozdrav svima, ja ću vam krenuti protokol, pa ću prvo pozdraviti ravnatelja, sve nastavnike i studente ove škole, a on naravno redom onako kako bi to trebalo, župana, gradonačelnika, pročelnika i sve uzmanike. Evo, odmah na početku želim vam čestitati. Želim vam čestitati svima zajedno, poglavito ravnatelju i svim djelatnicima škole što tako izdušno i predano radite na misiji ove škole, ove struke, koja ima tako dugu tradiciju još od 57. godine i definitivno je lijepo biti danas ovdje u ovim prostorima kad vidite da je i ostvaren onaj cilj od prije nekoliko godina da upravo učenici i djeca, ona koja su odabrala jedan vrlo humani, vrlo zahtjevni poziv, neki poziv unutar medicinske struke, unutar jedan od najznačajnijih, ja bih rekao, unutar samog strukovnog obrazovanja, dobiju ovakve prostore i mogućnost školovanja, jer, znate, investiranje u obrazovanje je jedna stvar koju niko ne može krivo investirati, bilo da se radi o pojedincu, bilo da se radi o nekoj firmi, da se radi o državi i društvu. Takve investicije su i isplative, a još pogotovo kad se ostvare u onom turnom obimu kao što je to slučaj